Istočna Slavonija i dalje je pod vodom. Voda se još uvijek nije povukla. Štete se procjenjuju na više od 500 milijuna kuna. Iako će se konačna brojka znati tek nakon što se bude moglo doći do poplavljenog područja. Na ovom području proglašena je katastrofa, mjera koja se nije koristila od Domovinskog rata. Zbog poplava je 10.000 ljudi napustilo svoje domove, njih 3.000 je evakuirano. Do sada je uništeno više od 2.000 kuća. Pod vodom je i više od 5.000 hektara u koji su seljaci uložili oko 50 milijuna kuna, a ukupna šteta u poljoprivredi se procjenjuje na najmanje 200 milijuna kuna. Tu je i ostala infrastruktura koju će država morati obnoviti. Samo u poljoprivredi pod vodom je 199 farmi od ukupno 11.918 registriranih grla stoke. Evakuirano je 8.000 grla, još je nepoznato što je 3.000. Nasip dug 210 km najprije puknu u Rajevu selu, potom u Račinovcima, te na kraju i u Gunji. Na Trgovačkom sudu u Osijeku održana je 6. javna dražba u stečajnom postupku nad Bizovačkim toplicama, a kao i na prethodnima, ni na današnjoj dražbi nije bilo zainteresiranih za kupnju ovog termalno-turističkog kompleksa kojem je prvobitna vrijednost bila procijenjena na 73,5 milijuna kuna. Na današnjoj 6. dražbi bila istaknuta cijena od 19,8 milijuna kuna. Odbor vjerovnika u stečajnog upravitelja Duška Zeca odlučili su da sljedeća 7. dražba se održi tijekom lipnja. Ponuđena cijena bit će opet umanjena za 25% vrijednosti nekretnine i pokretnina u obje tehnološke cjeline Bizovačkih toplica, a što znači da će novoistaknuta cijena u lipnju iznositi 14,8 milijuna kuna. U mjesnom odboru Brijest događa se investicijski bum. Radi se na kapitalnoj investiciji proširenja spojne ceste Usorska-Vinkovačka. U roku od 30 dana cesta će biti proširena. Aktualne su i druge investicije. Iz Hrvatskih cesta za 12 dana raspisuju natječaj za kružni tok na ulazku u Brijest. Raspisuje se i natječaj za fasadu i stolariju na društvenom domu. Grad je za potrebe ovog dijela Osijeka izdvojio 500.000 kuna. Potvrđujemo svoju odgovornost za svaku izgovorenu riječ, rekao je gradonačelnik Ivan Vrkić tijekom obilaska radova. Najveći dio sredstava, međutim, bit će usmjeren upravo na uređenje spomenutog društvenog doma. Na katu objekta bit će uskoro smješteni prostori mjesnog odbora, dvorana za umirovljenike, za udruge i sala za sastanke. Iznenađenje za stanovnike bit će sadržaj u donjoj etaži društvenog doma, no predsjednik mjesnog odbora Brijest Damir Kramarić rekao je da će tek za 15 dana obznaniti što su to za Briješćane isposlovali. Osječki centar za predškolski odgoj obilježava 40. obljetnicu postojanja. Nova uprava centra u suradnji s gradskom upravom izrađuje sasvim drukčiji pristup u radu s najmlađima. U ovom trenutku besplatne vrtiće koristi 137 djece. No to je tek početak, rekao je gradonačelnik Ivan Vrkić. Pohvalio je poslovanje nove ravnateljice jer je oko 500.000 kuna ostalo viška, što znači da se racionalno posluje, a podiže pedagoški standard i radi ono što prethodna vlast nije. Zaposleno je 12 odgojitelja na neodređeno, te četvero na određeno vrijeme. Gradska uprava Centru za predškolski u znak zahvalnosti darovala i 5 računala. Rukometaši našičkog Nexea napravili su značajan korak ka ponovnom osvajanju drugog mjesta u Premier ligi nakon što su u susretu 7. kola Lige za prvaka kao domaćini pobijedili Varaždin 26-22. Trener Zdenko Kordi uspio pripremiti i povest momčad do pobjede protiv Varaždinaca koji su ove sezone 2 puta pobjeđivali Našičane. Nadomak novom neslužbenom naslovu do prvaka Hrvatske Našičani su došli prvenstveno zahvaljujući kapetanu Franje Leliću koji je postigao 8, te Iviću koji je postigao 6 pogodaka. Uz vodeće Croatia osiguranje Zagreb drugo mjesto u Premier ligi znači izravan plasman u regionalnu SEHA ligu. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i vrlo toplo, ali nestabilno vrijeme. Uz porast na oblake već je prije podne kiša, pa i grmljavina moguća na zapadu zemlja, poslije podne i drugdje. U noći na subotu velika je vjerojatnost za lokalno izražene pljuskove. Vjetar slab i umjeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura zraka od 10 do 15, najviša dnevna od 25 do 30 stupnjeva Celzijevih.